Pozdrav dragi ljudi, evo na ovaj video me inspirirala jedna spoznaja koja mi se integrirala u stvarnosti. Jel? Što to znači integrirala u stvarnosti? Pa to mogu reći recimo iz svog nekog kuta razumijevanja svijete kako stvari funkcioniraju. Jel? Naprimjer spoznaju ili uvid možemo dobiti i čitajući recimo knjigu, proučavajući neke informacije, nam se može dogoditi neki aha efekt. I povežemo stvari i to nas se nekako integrira, čak i poveže sa nekim prijašnjim iskustvom. Jel? Ali nekad se to kasnije tek pokaže u fizičkoj realnosti gdje dobijemo primjer ili dokaz u fizičkom obliku, u fizičkom svijetu. Jel? I sada sam trenutno na petoj po redu knjizi Anastazija i što je više čitam, sve sam bliži tome svemu što ona priča, što ona pričala 90-ih i sve sam bliži tome da bi mi trebali novi svijet, pod navodnike novi svijet, znači u suštini trebali bi se vratiti kako je bilo, a to je onako kako ona tumači, jel? Da se vratimo toj povezanosti sa prirodom i sa cijelim svijetom. Ona tumači, zaista ako niste čitali njene knjige, Anastazija ima ih 10, preporučam od srca da počnete čitati i da čitate onoliko koliko vas intuitivno povuče, jer se meni događalo da bi ima pauze, dođem do pola, ne znam, treće, četvrte knjige i ne mogu dalje, nešto mi ne da. I onda bi se ispostavilo nakon nekog vremena da mi se moja svijest trebala promijeniti adekvatno, mogli bi reći ažurirati, nadograditi kako god, da bi mogao razumjeti tek ono što ću dalje pročitati. To se zaista konstantno tako događa. Sad sam na petoj knjizi i ide polako, međutim ide točno onako kako meni treba. I sad, zašto vam ovo pričam, danas sam imao jedan taj fizički moment koji se povezao s onim što ona priča, a to je kada sam išao baciti staklenke u kontejner za staklo. Na jednom mjestu, ispod doli kontejnera, ima zemlja. Zemlja, doslovno zemlja, divljina, niko to ne održava, tu nema ničega, je li to privatno, je li to gradsko, nije važno, nema ničega, jednostavno divljina, neki koliko to, 200, 300, 400 kvadrata, ne znam procijeniti ovako na pamet. Međutim, na jednom dijelu, isključivo na jednom dijelu, raste velika količina divljeg krastavca. Divlji, ne znam, znate šta je divlji krastavac, googlajte. Divlji krastavac je jako ljekovita biljka. Divlja je, znači samonikla je, isključivo raste samoniklo, znači ne uzgaja se kako bi se reklo, a u suštini ponajviše koliko meni bilo poznato služi za čišćenje sinusa. I gledam i mislim se kako odjednom je na tom jednom vrlo neobičnom području, znači to je cijela jedna parcela, ajmo je tako nazvati, parcela zemlji, i ima razne divlje trave i svašta nešto tu raste, ali samo na jednom dijelu, jednom kutu raste divlji krastavac, pored zgrade i nigdje drugdje. I to mi je bilo čudno. I onda sam se sjetio kako je Anastazija pričala u knjizi da priroda prima misaone informacije i elektromagnetske impulse od čovjeka, te sama stvara na zemlji ono što je čovjeku potrebno za iscjeljenje. U prijevodu, netko u toj zgradi ili više njih ima problema sa sinusima jer raste tik samo uz tu jednu zgradu. Na jednom komadu i nigdje drugdje tamo.
I to je fascinantno. I zato sam se toga sjetio i htio sam vam ispričat taj uvid i to iskustvo. Da zaista sve je već stvoreno i sve već postoji. Ne moramo ništa ponovno stvarati, ne moramo ništa ponovno izmišljati. Sve je u polju informacija i sve mi možemo primiti. I sad, znači, zemlja, naša zemaljska ravan, majka zemlja, prima informacije od nebeske razine, te u sebi, znači, kroz te informacije koje kao sjemenja, ajmo je tako nazvat, primi ona zapravo, iz nje raste ono što je potrebno na fizičkoj ravni, jel? Za čovjeka. I to je ona i pričala da će se, da se ljudima zapravo, recimo, ako imaju svoj vrt, odjedan put će početi rasti biljke, točno one koje trebaju toj obitelji da se izliječi, jel? I tako da smo potpuno samoodrživi, samo mi još nismo, treba će nam još neko vrijeme da mi dođemo do tog nivoa svijesti, jel? I sad za kraj, kako to, kako mi se lijepo posložilo to sve, naime, kako zemlja prima to iz nebeske ravni, ona znači raste razno bilje koje treba čovjeku i tako dalje, ista stvar je sa iscjeljivanjima koje mi iscjelitelji primamo sa nebeskih ravni. Samo što, ja neću, neće na meni izrast divlji krastavac, nego će kroz mene proći ta vibracija i kroz druge iscjelitelje, da se ta vibracija ugradi u bolesnog čovjeka, ta informacija, vibracija, i da zapravo on počne ozdravljivati. Zato je moguće mijenjati frekvenciju vode i zato se moguće iscijeliti pomoću vode i zato se moguće iscijeliti pomoću iscijeljivanja. Bilo da radi neki iscijelitelj, bilo su neke terapije, pa čak i snimke koje inače ja radim i imam. Zapravo se samo radi o primanju svih dostupnih informacija iz etera, ugradnja u nas, prihvaćanje i integracija istih. Naravno, divljem krastavcu treba neko vrijeme da naraste, da da plod koji se može iskoristiti, isto tako i čovjeku. Treba neko vrijeme da ta spoznaja, ta informacija se ugradi u njega i da se počne isciljivati. Zato kod nekih ljudi isciljivanje idu jako brzo, dogodi se isciljenje u dan, dva i tako nešto, velike promjene, nekom je treba mjeseci. Ovisi koliko smo sposobni u tom trenutku primiti te informacije zapravo i ovisi karmički. Jel, koliko nam je dano u tom momentu, s obzirom kako nam je duša usklađena sa karmom i što moramo učiti, jel, individualno, ali i kolektivno. Zaista smatram da ako sam ja dobio ovaj uvid, dobit će ga i drugi ljudi. I smatram da nam slijede zaista zanimljiva i nevjerojatna vremena i da samo moramo ustrajati. Znači da ne smijemo odustati od naše slobode, našeg božanskog prava, naše božanskosti sami u sebi, jel? Naše svetosti. Tako da nema predaje. Vrijeme je da vratimo to sebi. Ali to se neće vratiti borbama. Još uvijek ljudi misle da se revolucijama nešto rješava. Evolucijom se rješava. Unutarnjom evolucijom i razvojem svijesti. Jer jednostavno, kako se mi budemo iznutra mijenjali, tako će se priroda zrcaliti o našu promjenu, tako će se i politička situacija i sve ostalo početi mijenjati. Eto ga, neću dalje dužiti, nadam se da je dovoljno i da vam je dovoljno dalo informacije koje i vas mogu probuditi za dalje. Do nekog drugog javljanja, pozdrav, čao!